Stani da ti kažem. Da, jesi vidjela? Da, baš će nam biti super kod tebe na slavi. A nas neće biti više od 10? Neće. Dobro, zato što ne sme. Ne sme. Dobro, da. E, a ćemo moći da gledamo kod tebe neke crtače? Da. Neke animirane filmove? Da. Koji je tvoj omiljeni animirani film? Pa, ja mnogo volim film Kućni patuljci. Uaa! Pa ja ne znam taj film. O čemu se tu radi? Pa to se radi o patuljcima koji pomažu ljudima. Oni se probude u sred noći i onda pomažu ljudima. Wow, to drugari super zvuči. Pa ja ću to morati. Možemo li to da gledamo kod tebe? Pa naravno. Jao, super, jedva čekam. A znaš koji je moj omiljeni crtani? Koji? Pa Duško Dugouško. Da, jel ti voliš Duška Dugouška? Volim. Da, ja isto volim, ali sad vidim da imaju neki novi crtani i Duško Dugouško se malo manje prikazuje. Da. Joj, ajde pogledamo malo Duška Dugouška, hoćeš? Može. Ajmo. Stani da ti kažem. Ja, nanjušili su me, u klopci sam, moram da se izvučem, moram nešto da smislim. O, nanjušili su zeca. Pogledajte, mili moj, kako sam ja dobra kuca. Uhvatio sam te, sad si mrtav zec. Duško Dugouško. Bugs Bunny je izmišljeni sivi zec koji se pojavljuje u crtanim filmovima Looney Tunes. Duško Dugouško je jedan od najprepoznatljivijih likova na svijetu. Prema njegovoj biografiji rođen je 1940. godine u Brooklynu, u New Yorku. Duško Dugouško potiče iz Warner Brothers filmskog studija, gdje su ga izmislili Ben Hardaway, Tex Avery i Chuck Jones. Prvi put se pojavio 30. aprila 1938. godine u filmu Porky's Hare Hunt, ali se tek u A Wild Hair iz 1940. pojavljuje kao figura koju danas poznajemo, a u istom filmu je po prvi put izvirio iz rupe i upitao: "Ej, šepenguj, ko ti je vrat?" On je najveći crtani lik svih vremena i posjeduje zvijezdu na hollywoodskoj stazi slavnih. Narode, da li on stvarno misli da mene može da prevari? Rečenica je kojom se Duško Dugouško obraća publici kad god se nadmudruje sa ostalim akterima, najčešće Patkom Dačom ili Elmerom. Karakter lika napravljen je tako da sadrži osobine svojstvene običnom čovjeku. Nenadprosječno inteligentan, već snalažljiv i vragolast, iako često namćurast i istovremeno duhovit. Kao karakter, lik Duška Dugouška precizno je definisan kao jedna vrsta bezobraznog, samosvjesnog šereta i duhovitog čovjeka koji odgovara u tradicionalnom smislu arhetipu simpatičnog prevaranta i varalice koji je u stvari heroj narodnih priča. Čak je i sam Duško Dugouško u javnosti jako dobro zna objasniti ko je i šta je i šta se to dešava ispod njegovih ušiju. Neki me ljudi zovu napašću i smetalom, ali ja sam samo neko ko je siguran u sebe. Jeste, nonšalantan sam, nepristojan sam i neshvatljiv. Možda to na prvu izgleda cool, ali može biti nevolja ispod kože. Ipak i pored svega, ja sam vrlo pažljivo stvorenje. Istina gricka moju mrkvu i to mi pomaže da ne žurim s jedne šale na drugu. I nekad, kad ne djelujem, ja reagujem. Moj moto je hljeba i igara. Kada se ponekad nađem satjeran u ćošak i opasnosti svuda oko mene, ja vrištim iz sve glasa. Nemojte da budete zavedeni, ja tada dajem sve od sebe. Pročitao sam scenario i znam kako da se izvučem iz svega, rekao je jednom Duško Dugouško. Tako, Warner Bros. Tvrdi da Duško Dugouško danas živi u predgrađu Los Angelesa, u kvartu srednje klase i da živi od novca koji je zaradio kada je izumio popularnu mašinu za guljenje mrkve. On stanuje u velikoj lijepoj kući, vozi manji auto, gleda sport na TV-u, druži se s likovima iz Looney Tunes crtića koji su njegove komšije. U njegovoj kući kao podstanar danas živi Patak Dača, te se međusobno izluđuju. Razlika između Dače i Duška vrlo je jednostavna. Duško je komični heroj, Dača je komični gubitnik. Kada bolje razmislite, vidite da većina crtanih junaka spada u ovu drugu kategoriju, rekao je Chuck Jones. That's all, folks! Ili nema više, narode! Stani da ti kažem!